Širokom primjenom generatora atmosferske vode možemo riješiti i globalni ekološki problem. Očistiti ocean. Kada vlaga isparava, mikroplastika se diže s površine vode u atmosferu. Prolazeći kroz filtere uređaja, ostaje na njima. Ova se mikroplastika, kao i sav drugi otpad, može sigurno zbrinuti, a tehnologija za to već postoji. Uklanjanjem mikroplastike iz oceana vratit ćemo mu funkciju provođenja topline. Štoviše, kada vlagu iz atmosfere uzmemo u stanje pare, atmosfera se čisti od metana i CO2. Posljedično, time se poboljšava i sama toplinska vodljivost atmosfere, što znači da se toplina bolje rasipa u prostor. Sada su gornji slovi atmosfere stanjuju, a visina se smanjuje. Intenzivno povlačenje vlage iz atmosfere dovodi do normalizacije njezine visine, a gornji slovi postaju gušći. Količina vlage u atmosferi će se stabilizirati, što će smanjiti količinu ekstremnih oborina i vjetrova. Međutim, treba shvatiti da ova instalacija ne može riješiti problem klime, jer uzrok klimatskih promjena nije atmosfera. Atmosferski generatori vode mogu samo ublažiti učinke klimatskih promjena i ubrzati oporavak planeta ako riješimo temeljni problem zaštite planeta od izvanjskog kozmičkog utjecaja.